Bože, u pomoćni piteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Nebeska Majko Djevice, mi pjevamo te radosno, i žalostima ranjenu, i slavom zaodijevenu. O zdravo puna radosti, što začinješ i pohađaš, što rađaš, daješ, nalaziš, svog sina majko Blažena, o zdravo koja podnese u srcu stisku sinovu i bičeve mu trenje križ od mučenika prva svih, o zdravo što u sina svog u ognju duha presvetog, u rajskoj časti svjetlosti sva sjaš se slavna kraljice, svi amo ljudi ružice iz ovih tajna berite i majci lijepe ljubavi tajnene vijence pletite. Sva slava tebi Isuse, kog rodi Djeva Marija, i ocu s duhom preblagim, u vječne vijeke vijekova, amen. Blaženi koji prebivaju u domu Tvome, Gospodine, kako su mili stanovi Tvoji, Gospodine nad vojskama, duša me gina i čezne za dvorima Gospodnjim, srce moje i moje tijelo kliču Bogu živomu, i vrabac sebi log nalazi i lastavica gnjezdašce, gdje će položiti mlade svoje, a ja žrtvenike tvoje, gospodine nad vojskama, kralju moj i Bože moj. Blaženi koji prebivaju u domu tvome, slaveć te bez prestanka. Blažen komu je pomoć u tebi, dok se sprema na svete putove. Prolazeli suhom dolinom, u izvor je vode promeću i prva je kiša u blagoslov odjeva. Snaga im raste od časa do časa, dok ne ugledaju Boga na Sionu. Gospodine Bože nad vojskama, čuj molitvu moju, poslušaj Bože Jakovlje, pogledaj štite naš Bože, pogledaj lice pomazanika svoga. Zaista jedan je dan u dvorima tvojim, bolji od tisuću drugih. Volim biti na pragu doma Boga svoga, nego boraviti u šatorima grešnika. Gospodin Bog, sunce i štita on daje milosti slavu. Ne uskraćuje gospodin dobara onima koji idu u nedužnosti. Gospodine nad vojskama, blago onom što se ute uzda. Slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Blaženi koji prebivaju domu Tvome, gospodine. Hajde, uziđimo na goru gospodnju. Dogodit će se na kraju dana, gora doma gospodnjega bit će postavljena vrh svih gora, uzvišena iznad svih bregova. Knjoj će se stjecati svi narodi. Nagrnut će mnoga plemena i reći, hajde, uziđimo na goru gospodnju, pođimo u dom Boga Jakovljeva. On će nas naučiti svojim putovima, hodit ćemo stazama njegovim, jer će i si na zakon doći, iz Jeruzalema riječ gospodnja, on će biti sudac narodima, mnogim će sudit plemenima, koji će mačeve prekovati u plugove, a koplja u srpove. Neće više narod dizat mača protiv naroda, nit se više učit ratovanju. Hajde dome Jakovljev, u gospodnje hodimo svjetlosti, slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen hajde uzidjimo na goru gospodnju. Pjevajte gospodinu, hvalite ime njegovo. Pjevajte gospodinu pjesmu novu, pjevaj gospodinu sva zemljo. Pjevajte gospodinu, hvalite ime njegovo. Navješćujte iz dana u dan spasenje njegovo. Kazujte poganima njegovu slavu, svim narodima čudesa njegova. Veliki gospodin, hvale predostojan, strašniji od svih bogova ništavni su svi bozi naroda, a gospodin stvori nebesa. Slava je i veličanstvo pred njim, sila i sjaju svetištu njegovu. Dajte gospodinu narodna plemena, dajte gospodinu slavu i silu, dajte gospodinu slavu imena njegova, prinesite žrtvu i uđite u dvorove njegove, poklonite se gospodinu u sjaju svetosti njegove, strepi pred njim sva zemljo, Nek se govori među poganima, gospodin kraljuje, svijet on učvrsti da se ne pomakne, narodima pravedno upravlja. Raduj se nebo i kliči zemljo, neka huči more i što je u njemu, nek se raduje polje i sve što je na njemu, neka klikće šumsko drveće pred gospodinom jer dolazi, jer dolazi suditi zemlji, sudit će svijetu po pravdi i narodima po istini svojoj, Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pjevajte gospodinu, hvalite ime njegovo. Kratko čitanje. Radošću silnom u gospodinu se radujem. Duša moja kliče u Bogu mojemu, jer me odjenu haljinom spasenja, zaogornu plaštem pravednosti, kao nevjesta kad se uresi nakitom. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin je s tobom. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin je s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrbe tvoje. Gospodin s tobom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin je s tobom. Blagoslovljena majko i nepovriđena djevice, slavna kraljice sveta, neka svi koji slave tvoju svetu svetkovinu osjete tvoju pomoć. Blagosoljen gospodin, Bog Izraelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvijeka, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati, te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete prorok ćeš se više zvati, jer ćeš ići pred gospodinom da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrednog srca Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Blagoslovena Majko i nepovriđena Djevice, slavna Kraljice Svita, Nek svi koji slave Tvoju svetu svetkovinu osjete Tvoju pomoć. Proslavimo spasitelja našega koji se udostoje roditi iz djevice Marije i molbom upravimo ričima. Gospodine, nek na majka Tvoja bude zagovornicom. O sunce pravde, kome je poput zvijezde Danice Marija bila prethodnicom, daj da u svjetlu Tvoga pohoda vas da hodimo. Gospodine, nek na majka Tvoja bude zagovornicom vječna riječ je što si izabrala Mariju da bude neraspadljiv koček tvoga boraka među nama. Oslobodi nas raspadljivosti i truleži griha. Gospodine, nek na majka tvoja bude zagovornicom. Spasitelju naš, tebi je majka podno križa stajala. Daj da po njezinu zagovoru i mi budemo radosni kao sudionici tvojih patnji. Gospodine, nek na majka tvoja bude zagovornicom. Dobri Isuse, Ti si viseći na križu dao Ivanu Mariju za majku. Daj nam tako živjeti da nas drugi prepoznaju kao njezinu djecu. Gospodine, nek nam majka Tvoja bude zagovornicom. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast nego izbavi nas od zla pomolimo se gospodine po na navještenju spoznali smo utjelovljenje tvoga sina isusa krista molimo te po zagoru djevice marije udili nas svoju milost te nas po njegovoj muci i križu privedi slanom uskrsnuću po gospodinu našem isusu kristu sinu tvome koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljamo gospodina. Bogu hvala.